otvori. Mm-hmm. Bar, sve im otvori. Hoćemo pjevati. Što to utvori? Stavimo, ne? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Milica Natalija. Happy birthday to you. Aj, pušte sjeću, ajde. Bravo! Good job, opet sad uvajte sjeću. Hoćete li još jednom gasiti? Hoćeš, ko hoćeš, Milice? What's wrong? Opržila se, opržila se. Oh. Ufajta rukom gore za ruči. Ne smiješ ono, oj pa jebimo Milice. Opržila se, sad će mama donijer mustard.